stadiona Kale Bodvena. Uvodimo vas u posljednji vitruk Zlatne Rikije, memorial Ivo Van Dam, posljednje natjecanje ovog formata za sljedeće godine. Sve to kreće u novu Dijamantnu ligu. Tri su sudionika atletičara ostala još u konkurenciji za zlatni jackpot. Vidjeli ste već kremu su Dekirina, pa Sanju Richards i Jelena Isimbajeva. Oni će se boriti u ovoj završnici, moraju pobijediti večeras da bi odmijenili milijun dolara. Biće zanimljivo, naravno i nama naš mitnik, taj brisalski posljednji zlatne lige, zanimljiv zbog nastupa Blanke Vlašić, koja je već krenula sa natjecanjem na visini od 185 cm. Evo i sami vidite na vašim ekranima tko je još